Bilo je pokušaja, mađarska strana to nije prihvaćala i prije 8 godina, dakle, postoji iz iskaza što smo saznali jedan dokument, lodo dokument, odnosno lista ovlaštenika za donošenje odluka koji zapravo daje sve ovlasti određenom odboru direktora, izvršnim direktorima i na taj način postavlja paralelizam u donošenju odluka i zaobilazi upravo koji nadzorni odbor i zapravo daje nam odgovor na ova pitanja koje smo svi normalno postavili kako je ovo moguće. Evo kako. I ovo je sada prilika da se to mijenja. Jer očigledno ovo čini ogromno prvo svega direktnu štetu Republici Hrvatskoj, a onda i indirektnu. Indirektnu, zato što smatramo i kao prijedlog koji ćemo uputiti i danas kolega Štromar će to na saznanom koalicijskom sastanku uputiti, a to da se krene u regulaciju proizvodne cijene plina, odnosno iz vlastite proizvodne. Prevedeno, najjednostavnije, sav plin koji je potreban za građanstvo, za građane Republike Hrvatske ne smije izaći iz zemlje i ograničavamo njegovu cijenu prodaje iz proizvodnje. A to je do 95% cijene zajamčena koja je trenutno po odluci HERA sada na snazi. To će nam donijeti sigurnost, jeftiniju cijena, očigledno prostora ima, dakle cijena koja je sada opskrbno predviđena za zajamčeno opskrbljivače, odnosno ne za zajamčeno, nego za opskrbljivače s građanstvom, nabavna cijena opskrbe je 41 euro. Dakle, mi smo i više nego darežili s obzirom na očigodnu politiku energetske prodaje cijene plina koja je duplo manja. Znači, možemo reći da država tu ide na ruku INI i da iznos od oko 500-600 milijuna kubika koliko je potrebno potrošnja projicirana građanstva se na taj način ostaje u Hrvatskoj i formira maksimalno, dakle može ona biti niža, cijena prodaje za građanstvo. To je nešto što manje više nije nepoznato, barem što se tiče proizvodnje i crpljenje, koncesijsko crpljenje rudnih bogatstava, da u nekom zemljama 50-60% mora ostati u toj zemlji, ne može se izvoziti van. A druge strane, s obzirom na krizu, s obzirom na to da je država odlučila subvencionirati takvu istu energiju građanima, taj izvoz, taj trošak može prebaciti na stimulaciju gospodarstva. To je konkretna, jasna mjera, s obzirom na ovo, s obzirom da mi kao liberalna stranka prije svega zagovaramo tržišnu ekonomiju. Ali danas, ovo su daleko od tržišnih uvjeta, ovo su, kako u samoj krajnjoj liniji i mađarska vlada, iznadredne situacije, ratno stanje na području Europe i to zahtjeva određene korake koje izlaze iz okvira redovnog, normalnog načina poslovanja. Tržište u krajnjoj liniji, samo tržište više nije, ne može funkcionirati po načinu kako je to normalno. I to svi vidimo, jer cijena proizvodnje energenata nije porasla, troškovi nisu porasli, porasla je samo cijena spekulacije, potražnje, odnosno načina dobrog pravca.